Prvi Cibalin proljetni susret odgođen je zbog lošeg vremena i uvjeta nepovoljnih za igru. Na dolazećeg vikenda prepreka nema, u Čakovcu je spremno Međimurje protiv kojeg Cibalia ne zna za pobjedu još od 2010. godine. Sjetit će se mnogi tog slavlja 0-2 ujedno i potvrde izlaska u Europu. Danas situacija drugačija, oba sastava među drugoligašima, u međuvremenu odigrana i dva međusobna susreta. Prvi od njih pripao je Međimurju uvjerljivih 3-0, u drugom je Cibalia imala identičnu prednost u Vinkovcima, ipak završeno 3-3. Dvoboj 19. kola druge Hrvatske nogometne lige započinje u 15 sati. Rukometaši ulaze u završnu fazu regularnog dijela sezone. Preostala su samo 4 susreta, Spačvi 2 na domaćem i 2 na gostujućem terenu, prvi od njih već u subotu. U Vinkovce stiže Riječki Zamet, šestoplasirani sastav lige koji je u 3 ovogodišnja susreta dohvatio tek jedno slavlje. Igrači Josipa Mečića novu pobjedu traže od 19 sati. Vukovarske odbojkašice spremne su za 16. kolo ženske odbojkaške Super lige. Novi protivnik, ujedno i novi domaćin, bit će sastav Rijeke, 10. plasirana momčad lige. Susret je na rasporedu u subotu, početak je zakazan u 19:30. U prošlom kolu prekinut je negativan niz nakon poraza od Osijeka, Kaštele i Marine Kaštele, rezultatom 3-1 savladan je Olimpik.